Početkom veljače počinju se stvarati veće gužve na šalterima ispostava poreznih uprava u Hrvatskoj. Porez moraju prijaviti obrtnici i oni koji se bave slobodnim zanimanjima, odvjetnici, liječnici, javni bilježnici, zatim obiteljska poljoprivredna gospodarstva, te svi oni koji su obavljali posao kod dva ili više poslodavaca. Osnovna je novost što su 1. srpnja prošle godine na snagu stupile izmjene Zakona o porezu na dohodak, kojima su ukinute olakšice za stambene ili zdravstvene potrebe, tako da se mogu koristiti samo za prvih 6 mjeseci, dakle zaključno s 30. lipnja 2010. a umjesto dosadašnjih 12.000 priznaće se samo potrošenih 6.000 kuna. Porezne prijave mogu se predati osobno u poreznim ispostavama ili putem pošte zaključno s 28. veljače. Za ispite državne mature noćas do ponoći u Hrvatskoj se prijavila 31.214 učenika, od čega 11.970 učenika gimnazija i 19.244 učenika četverogodišnjih strukovnih i umjetničkih škola. Po tim je podacima ispit državne mature prijavilo 99% gimnazijalaca i 94% učenika strukovnih škola. U prosjeku su učenici gimnazija prijavili 3 obvezna i 2 izborna predmeta, a učenici strukovnih škola su uz 3 obvezna prijavili po 1 izborni predmet. Od ove se godine ispiti državne mature pišu nakon završetka nastavne godine u razdoblju od 23. svibnja do 6. lipnja. Jedino što se piše tijekom drugog polugodišta u prvom tjednu travnja jesu esejski dijelovi ispita iz hrvatskog i stranog jezika. Javnu diskusiju pod nazivom Utjecaj volontiranja na integraciju i veću zapošljivost marginaliziranih skupina organizirao je i održao Volonterski centar Osijek. Razgovaralo se o važnosti volontiranja koje pojedincu daju motiv za ponovno integriranje u društvo i lakši pronalazak plaćenog posla. Projekt je to financiran sredstvima fondova Europske unije, a u njemu sudjeluju svi volonterski centri Hrvatske. Današnjom diskusijom pokušalo se na mnogo praktičnih načina pokazati kako volontiranje često dovodi do bolje konkurentnosti u pronalaženju posla, boljom osjećaju samopoštovanju i pouzdanju pojedinca u sebe i vlastite mogućnosti. Akciju pod nazivom Pišite vladi ostavka započeli su danas u cijeloj zemlji hrvatski laboristi Stranka rada. Ovom svojevrsnom peticijom protiv aktualne vlade laboristi žele istaknuti niz njezinih propusta i loših odluka. Nakon prikupljanja potpisa u hrvatskim gradovima, koji će trajati 14 dana ili dulje ovisno o interesu građana, laboristi će kutije s potpisima predati vladi Jadranke Kosor. Na taj će način zaključeno je pokazati aktualnoj vladi što građani misle o njezinu radu. Konferenciju za medije održao je pukovnik Nikola Jama, nekadašnji zapovjednik prištabske zaštitne čete te zapovjednik zbornog područja garnizona Osijek. Iščitavajući izvješće Amnesty Internationala, Jaman je rekao kako je očito da je broj potencijalno osumnjičenih hrvatskih branitelja od strane Srbije u stvarnosti višestruko veći. Hrvatska i njene institucije moraju puno odlučnije, brže i djelotvornije braniti prava i slobode svojih branitelja, te kroz to konačno prekinuti dugogodišnje pokušaje kriminalizacije Domovinskog rata, zaključio je. U prostorijama škole za tekstil, primijenjenu umjetnost i dizajn otvorena je izložba knjižne građe Umjetnost, dizajn i strip. Izložba je postavljena u organizaciji Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek, a namijenjena je učenicima i studentima, ali i svima čiji je interes vezan za umjetnost. Inače, sve knjige koje su izložene mogu se koristiti u prostoru Kluba za mlade Paklena Naranđa Giskoa. I sutrašnji dan prema najavama prognostičara bit će vrlo sličan današnjem. Ujutro se naime mogu očekivati magla ili niski oblaci. Sredinom pak dana i poslije podne moguća su sunčana razdoblja. Biće razmjerno hladno i temperatura zraka cijeli dan bit će s predznakom minusa. Ujutro će se kretati oko -5, a tijekom dana oko -1 stupanj Celzijev.